Veliki pozdrav ekipa i dobrodošli u novu epizodu kod Private Molestera. Ovaj put vrlo brzo i vrlo kratko. Challenge week broj 2 je došao. Ja nisam ispunio jedinicu jer nisam stvarno, ja ne marim toliko za te challenge, ali na kraju ispunim. Dotirat 100 je vrlo lagano doći, ali danas ćemo raditi Search Between an Oasis, Rock Archway and Dinosaurs. Idemo riješiti upravo ovaj challenge ovdje, možda ste vidjeli to negdje drugdje, ali evo ja ću napraviti na svom kanalu. Nadam se da ćemo uspjeti naći to. Vrlo je lagano, a sa druge strane mnogi su radili prije, ne znam, prije nego što je sam week challenge izašao, rekli su da će biti točno tamo gdje je. Odnosno pokušavali su saznati di je ono nasumično, ali nisu pogodili, većina njih, ne kažem da da nisu, ali ovako, stvar je toga da tu imamo tu oazu, tu imamo taj archway između dvije planine, jel, kao tu je ta sredina, i onda tu su ovi dinosauri ljubičasti, i to bi sad većina je tu rekla, e, nije točno tu, nego se nalazi ispod te planine sa lijeve strane, ja vjerujem da je ovdje, ili ako se, da, mislim da je tu sa, točno sa te strane, idemo pogledat čim dođe ovaj, odlično, čak nam je i ovaj brodić dobar. Bus, slušaj mene brodić, čim ja pričam. Idemo odmah. Jako puno ljudi skače ovdje, zato što je ovdje sa desne strane ovaj grad je užasno pun luta. Mislim da bi to trebali nerfat što prije. E sad, da vi ne skačete gore, možete ići odmah sa strane. I to ćemo mi napraviti. I to je jedina stvar koju ću vam pokazati ovdje. Možda i ovaj lik već zna gdje treba ići. Da, tu, ne tu, ne tu, nego upravo ovdje dolje. Ovdje likovi kupe. Nadam se da me sad neće ubiti ovaj lik. Evo ga, tu je. Ovo će nas razmontirati, ali evo sad vidite da smo našli upravo ovdje ovaj tir. Mi ćemo to pokupiti. I sad sve što trebate jest, ne smijete izaći iz igre, nego jednostavno crknete i to je to. Evo, nadam se da sam vam pomogao ekipa, nadam se da ste uživali u ovom vrlo kratkom videu i do sljedeće epizode. Zdravo!